Govoreći o čovjeku kao biću koji egzistira na ovome svijetu, treba imati u vidu da ga treba razumijevati kao svojevrsnu kompoziciju, odatle pojam heikel, kao kompoziciju sastavljenu iz nekoliko više manje zasebnih samostalnih dijelova. Općenito govoreći, čovjeka čine tri osnovna entiteta, tri osnovna dijela. Prvi je njegovo fizičko tijelo ili beden, drugi je duh ili ruh i treći je duša ili nefs. Fizičko tijelo, ono je karakteristično time što je vezano za ovaj materijalni svijet. Na njemu ga je moguće i primijetiti, grube i strukture, nesavršeno, mada posjeduje svojstvo mogućnosti usavršavanja, te na kraju svoje egzistencije propada. U to se svako može iz svakodnevnog iskustva i uvjeriti. Što se tiče duha, riječ je o uslovno rečeno svjetlosnom tijelu, onome koji uz pomoć jednog bitnog oruđa koje čini čovjeka, a to je intelekt, razum, čovjeka vuku, odnosno čovjekovu dušu uslovno rečeno vuku prema višim svjetovima. To je dar od uzvišenog Boga, njegova priroda je nepoznata, a način njegovog uslovno rečeno smještanja, kako uzvišeni Bog kaže, u čovjeka je zaista jedna nerješiva za čovjeka još uvijek misterija. Treća kompozicija čovjekova je njegova duša, nefs, koja se tumači, odnosno predstavlja kao čista supstanca. Ona je stvorena kao i tijelo, no za razliku od tijela dato je konstantna egzistencija, dakle zauvječna je, s tim što njena egzistencija može biti dvojaka, može završiti, ne daj Bože, tragično i provesti vječno u tuzi, ili može biti pozitivna, vesela, provesti cijeli, dakle, kompletnu vječnost u raspoloženju, u veselju, u ugodama. Spoj duše i tijela najvjerovatnije je posljedica smještanja Božje tajne ruha u čovjeka, te se nakon rastakanja te kompozicije, odnosno odvajanja duše od tijela, događa ono što mi oslovljavamo fenomenom smrti. Naime, tijelo, kako smo rekli, propada, čovjekova duša, to je vefa, nje naprosto nestaje, ona se uzima, a dočim se ruh kubida, kako se upotrebljava glagol, podiže iz tijela. Spoj ove tri kompozicije predstavlja takozvanu životni duh, a najčešće se, kako u stvari najčešće se u literaturi, to definira kao u obliku svojevrsne pare buhar. Čovjekova duša, njena osnovna karakteristika je da je ona sklona zlu, kako kaže uzvišeni Allah dželešanu u časnome Kur'anu, što se može uporediti sa svojstvom djeteta koje je još uvijek nerazumno, te ga privlači doslovno svaka stvar na ovome svijetu, a dijete nema tu mogućnost spoznaje da zna da li je ta stvar za njega dobra ili loša. U drugom dijelu istoga ajeta uzvišeni Bog kaže da je svaka, dakle, duša sklona zlu, izuzev one koje se gospodar smiluje. Zahvaljujući ovom drugom dijelu, muslimanski teolozi su prepoznali da duša, kako smo ranije rekli, ima sposobnost usavršavanja i upravo se na tome bazira proces odgoja, odgojni proces. Čovjek se ne može dresirati jer za svaki njegov postupak za koji će odgovarati pred uzvišenim Bogom, nužno je da ga ozbilji iz stanja vlastite pune slobode. Stoga, kako sam rekao, čovjek se ne može dresirati, no može se odgajati. Čovjekova svojstva čovjekove duše kreću se od onih najnižih, pa se to simbolički predstavlja kao smrknut čovjek, tužan, neraspoložen, do onih najviših, a to je raspoloženje. Znakovi čovjekove duše, karakteristika čovjekove duše mogu biti podijeljene na, usno rečeno, izvanjske i unutarnje. Izvanjski znakovi su prije svega čovjekovo ophođenje, čovjekovo ponašanje, odnos prema drugome, prema svojim obavezama, prema samome sebi i na kraju odnos prema uzvišenome Bogu. Ovi znakovi, s obzirom da su oni vidljivi, prepoznatljivi na ovome svijetu, nisu sami po sebi dovoljni da bi se tačno ustanovilo tačno o kojoj je vrsti karakteristike duše je riječ, odnosno da li je duša čista ili je ipak u njoj prevladala ona tendencija da ide prema nižim svjetovima. Stoga su izuzetno važni ti unutarnji znakovi, a unutarnji znakovi najčešće se manifestiraju u obliku
sna, u obliku ilhama, nadahnuća i drugo. Ovim smo otvorili jednu temu koja se može nazvati spoznaja, jer se spoznajni proces bitno veže za dušu, što više jedina hrana za dušu je upravo spoznaja. Mada postoje brojne podjele, mi ćemo evo ovdje zadržati sa nekim najopćenitijim, te reći da je moguće sve vrste spoznaje podijeliti u dva osnovna dijela. Prvi dio jeste neposredna, neizravna, posredna, neizravna spoznaja, a ona podrazumijeva korištenjem iskustva, ljudskog iskustva, da bi na temelju njega čovjek donio druge stavove, odnosno druge zaključke. Poput logičkog mišljenja koje se bazira na nekom ranije utvrđenim pravilima, uz korištenje tzv. silogizama, racionalnog mišljenja, spekulativnog i tako dalje. Druga vrsta spoznaje nazivamo neposredna, odnosno izravna. To je spoznaja koju duša izravno stječe, a riječ je, na primjer, o snovima i odatle se govori i o podjeli snova, a za nas je važan takozvani dobri ili istiniti snovi, ru'ja saliha. Potom ilham, nadahnuća koju uzvišeni Bog ili melek po Božjoj naredbu šalje čovjeku. Kešf, otkrovenje, kad čovjeku naprosto otvori jest istina, te tačno može vidjeti. I za razliku od ovih izvanjskih načina spoznavanja, načina posrednih, pomoć kojih čovjek i kreira kulturu, historiju i tako dalje, u aktivno učestvuju u historijskom procesu, ovi izravni načini spoznavanja su vezani za pojedinca i u dobroj mjeri ga oni određuju njegov unutarnji život, samim tim i njegovo ponašanje. U jednoj snažnoj metafori čovjek se predstavlja u dijelu Mesnevija Hazreti Mevlane Dželaludina Rumija kao biće koje karakterizira s jedne strane dva para krila, dakle 4 krila, a s druge strane izuzetno razvijene kandže. Ta krila ga nastoje podići u viši svijet, dok čim ga kandže čvrsto drže na zemlji. Stoga je moguće čovjeku predstaviti kao tu konstantnu borbu između s jedne strane nastojanja da se vine u više svjetove i s druge strane tog privlačenja u niži svijet zašto je upotrebljen simbol kandži. Kako smo rekli, jedina hrana za dušu je spoznaja. Duša se po nekim također metaforama u klasičnoj teologiji i napose u Tesavufu poređuje sa pismom. Zašto sa pismom? Jer onako kako se čovjek odnosi prema pismu, treba se odnositi prema duši. A to podrazumijeva sljedeće. Prvo, jezik pisma, odnosno govor duše, čovjek treba znati dešifrirati. Duša se obraća čovjeku u kategorijama koje nisu u saglasnosti, ne odgovaraju kategorijama svakodnevne komunikacije. Drugo, nakon što se ustrojno rečeno dešifrira govor duše, treba shvatiti i sav kontekst, odnosno podkontekst koji on podrazumijeva. Naime, po predajima jedino je Muhammedu, a.s. posljednjem Božjem poslaniku, dat dar punine riječi, punine artikuliranja onoga što čuti. Svaka druga osoba, bez obzira o kome je bilo riječ i bez obzira o kakvom stepenu savršenosti njegovog iskaza ili njenog iskaza možemo govoriti, uvijek ostaje nedorečena. I treće, ono što duša kaže, na to treba uvijek adekvatno znati i odgovoriti. Jer upravo od toga će zavisiti ili s jedne strane njena sreća vječna ili, ne daj Bože, njena vječna nesreća.